Dragi branitelji, živi i mrtvi, hvala vam za ovaj današnji dan, za 20 godina slobode. Draga braćo i sestre, dragi vjernici, 20 godina je prošlo od rata, koji 5 godina od teškog stradanja. Kad su se pojavile nade u budućnost, političari puni obećanja, velika nada u svijetlu budućnost, gdje će biti samo med i mlijeko. Stigao nas je rat. Krv, znoj, suze, plač, siromaštvo, progonstvo, očaj. Dragom Bogu hvala, vidimo koliko nas danas ima ovdje. Sve ovo bilo pusto. Šta je nas dovelo ovdje? Što nam je pomoglo preživjeti ovih 20 i nešto godina? Vjera i ljubav. Vjera da se zlo može pobijediti. Vjera u Boga, vjera u Majku Božju, molitva, sloga i ljudsko milosrđe. Svi smo mi manje više živjeli od rada tuđih ruku, i ja kao svećenik i mi. Neko se pobrinuo da mi da krov nad glavom, da imam što pojesti i obući, da mi vrati moje ljudsko dostojanstvo. I evo danas, dok slavimo Boga, kažemo hvala ti, dragi Bože. Nikada nećemo zaboraviti ove ljude koji su svojim životima omogućili nama život. Danas, dok molimo, ja bih volio da molimo srcem, s ljubavlju, da molimo za budućnost roda svoga. Svjesni smo situacije gdje živimo. Očekivali smo nakon ratova prosperitet, uspjeh, izgradnju, radost, rađanje novih naraštaja, sklapanje novih brakova, novih radnih mjesta, novih škola, nove djece. Najnovije statistike ovdje u Bosni i Hercegovini. Ja kad govorim o domovini, ja kažem domovina gdje žive Hrvati, ali često kažem domovina u dvije države. U zadnjih 100 godina nije nas bilo manje na ovim prostorima Bosne i Hercegovine. Ja ne bih mogao svrditi i reći tako je i ovdje. Prije 20 godina nije niko živ bio ovdje od nas. A danas se vraćaju. Nove kuće, nova auta, ako Bog da i novih poslova. Jer ova mjesta ovdje, Kupreško polje, tisuće godina je nastanjeno. Selili ste, ja sam malo rovio po knjigama o Kupresu, najviše ono, sa Kupreške visoravni, pa sam našao na jedno mjesto ovdje u Zloselima, kad je jedna obitelj 22, a već nakon par godina 200 i nešto osoba. I ja vjerujem u budućnost. Vjerujem da ćemo biti pametniji. Zašto govorim pametniji? Da ćemo malo otvoriti oči i gledati istini u oči. Sada ću vam pročitati jedan tekst. Koji je veliki vizionar, ja bih rekao, i nacionalni prorok napisao 1975. godine. Molim malo strpljivosti. On se zvao, mnogi znaju, Ante Bruno Bušić.
da smo složni. Odavno bismo imali državu, a bit će rođenje, rodit će se slobodna Hrvatska kad padne Berlinski zid i kad se budu rušila komunistička krvava carstva kao kule od karata. Nema ni jedne države da je nastala bez krvavih gađa. Vjerojatno ćemo se i mi morati pobiti za slobodu sa Srbima, a možda i s Turcima. Teret rata morat ćemo podnijeti svi podjednako. No kad se oslobodimo ropstva i stvorimo državu, vidjet ćete kako tek naši kradu. Svak nas je stoljećima krao i potkradao, a najteže i najgore će biti kad nas naši budu ukrali te prodavali svjetskim makrolopovima. Navalit će na nas kao velike ptice grabljivice. Ta će biti najveće nerješivo pitanje, kako nas tada spasiti od nas samih. I zato sam prije ovih redaka rekao, otvorimo oči, budimo pametni. Birajmo katolike. Hrvatski narod i u Hrvatskoj i ovdje vode ljudi koji ne vjeruju u Boga. Ja koliko znam, koliko sam učio, koliko živim, Bog, crkva nisu vas nikad ostavili. Jer ste vi, mi smo vi. Mi smo uvijek s vama. I bit ćemo s vama. Dokle bude vas, bit će nas. I zato odavlje s oltara govorim, vjerujem u budućnost. Birajmo one koji će nas predstavljati. Koji će nas voljeti. Koji će biti isto također spremni kao ovi naši branitelji umrijeti za svoj narod, za svoj dom, za svoju vjeru, za Hrvatsku. Molitva je potrebna. Mnogi su odrasli i bez oca, i bez majke, i bez braće, i bez sestre. Mnogi su ostali sami. Budimo im i majka, i braća, i sestre, i rod, i prijatelj. Nedavno sam pročitao, jedna djevojčica dobila je zadatak da napiše o svom djedu. Na vjeronauk. I dijete piše. Dragi djede, ti si ubijen prije nego što sam se rodila. Dragi djede, ti mene ne znaš. Dragi djede, da si ti živ, ti bi se sigurno igrao sa mnom. Dragi djede, ti bi sigurno mene volio. Dragi djede, ja tebe puno, puno volim. Smrt ne ubija ljubav. Ljubav živi. I zato vam danas govorim, širimo ljubav. Praštajmo jednim drugima. Budimo ljudi. Ako nismo ljudi, ne možemo biti ni kršćani. I otvorimo oči i birajmo one koji vjeruju u Boga. Očekujem da me taj neće prevariti. I završću opet sa jednom pjesmom koja govori o vjeri u Boga. Ja vjerujem u Boga i sretnu budućnost naroda svoga kroz stoljeća mnoga. I kad je krvavo nebo nad domovinom, i kad zli vjetrovi s istoka pušu, i kad majka za izgubljenim ljeca sinom, i kad sunce izgubi sjaj, nije me strah. Jer vjerujem, ja vjerujem u Boga i sretnu budućnost naroda svoga kroz stoljeća mnoga. I kad nepravda zauzme put, i laž obuzme svijet, kad zlatno tele postane Bog i kad svatko puše samo u svoj rog, nije me strah. Jer vjerujem, ja vjerujem u Boga i sretnu budućnost naroda svoga kroz stoljeća mnoga. Jer ti si moj put, istina i život. Jer ti si Bog naroda mog. U tvojoj ruci sudbina moja, u tvojoj ruci, narod moj, nije me strah, jer vjerujem u Boga i sretnu budućnost naroda svoga kroz stoljeća mnoga.